Pa gledajte, ja sam njemu poslao pismo 24. veljače da se sastanemo u formatu vijeća za nacionalnu sigurnost. Da je bilo obrnuto, da je on pisao meni, ja vjerojatno ne bi bio mogu izaći zadnjih 40 dana koliko ova agresija Rusije na Ukrajinu traje, da me neko od vas to ne pita kad ćete se sastati, sjećate se tih situacija. Dakle, ne znam u čemu je stvar, zbog čega se ne sastajemo, ali očito on procjenjuje da to nije toliko bitno. Pa onda na tom tragu i odgovaram na ovo pitanje. Ono što je sasvim izvjesno, što smo govorili, što je čvrsto i što stojimo i svi mogući eksperti koji su radili do sada na toj temi, je dakle prvo da je dron bio naoružan, da je na njemu bila bomba, to smo vrlo jasno rekli, to sam ja kazao i na preskonferenciji, da je došlo do eksplozije, vidi se kako i točno koje punjenje je bilo, na to je na ekspertima da kažu, a budući da cijeli taj proces vodi i koordinira državno odvjetništvo, očekujemo njih kada kompiliraju stavove svih da o tome izvijeste javnost. Ali kratko, taj dne, je li potvrđeno, jesu li nađeni kemijski tragovi eksploziva na tim fragmentima? Ja vam to hoću reći, da će to reći državno odvjetništvo. A možda to eksploziva za samo uništenje te letjelice? Nećemo sad špekulirati o tome, ono što znamo da je dron bio naoružan, kao što smo cijelo vrijeme govorili da je na njemu bila bomba, još smo vam pokazali što eksperti misle, koja je bomba bila, kakva bomba, što obično ta bomba sadrži, da li je došlo do nekih prilagodba te bombe u vezi punjenja, to je na ekspertima da kažu. Jesmo li bliže možda odgovoru s koje lokacije točno li predsa punjenja? Nemam za sada ništa novoga što bi mogli sa sigurnošću potvrditi.